svake godine naša crkva prenosa moštiju Svetog Nikole ovdje u Šidu. Tokom cijele godine organizuje razne predavanja, promocije knjiga. Imali smo razne goste ovdje i sve u cilju, eto, nadogradnje, da kažem, ili nadgradnje u duhovnom smislu naših parohijana ovdje, naše braće vernika, svih nas. I eto, tom prilikom sada 2. juna sa početkom u 18 časova imat ćemo čast da ugostimo ovdje našeg istaknutog glumca Nebojšu Dugalića, inače čovjeka koji živi crkvenim životom, što je veoma bitno, i eto, iz njegovog iskustva da čujemo kako on živi u crkvi. Tema će biti sloboda u Hristu i mislim da je tema veoma široka i da će biti prilike da sa njim svako ko želi da razgovara. I upravo zato kažem, pozvali smo evo njega da iz svog nekog ugla kaže kako on živi u crkvi, jer mislim da je najbolji način i jedini način svedočenje. Znate kako? Svedočenje, svako od nas svedoči svoj neki evanđelski život i imamo priliku da i mi tako uzrastamo u veri, imajući primjere drugih, na primjer primjere svetih otaca, primjere učitelja crkve, naše braće u crkvi, pa imamo priliku da čujemo kako je neko živeo i kako živi tokom života i sa kakvim se iskušenjima susreće. Kažem, eto, tema je interesantna, jer je sloboda u stvari najveći dar koji nam je Bog dao da biramo, i tako se zove Sloboda u Hristu, ovo predavanje, ovaj razgovor sa Nebojšom Dugalićem.